Ok, pozdrav svima. Evo jedna poslastica za sve koji i malo drže do sebe i malo žele učiti o zdravlju, umu, tijelu i duhu. Danas imamo jednog sjajnog gosta, man extraordinaire, Aleš Ernst, s kojim sam već napravio bio jedan intervju prije 4 godine, ali u tom periodu je puno lijepih novosti i razvoja situacije se dogodilo, tako da smo evo odlučili malo napraviti jedan novi intervju da vidimo što se sve događalo u međuvremenu i gdje je trenutno sjajan čovjek. Za početak, Aleš, hvala ti što si odvojio slobodno vrijeme. Vjerujem da je tebi pogotovo vrlo dragocjen svaki trenutak, s obzirom da si jako zaposlen sa svojim obavezama. I za one koji nisu čuli s tebe, za one koji ne znaju, ako možeš ukratko kako bi najbolje opisao tko je Aleš Ernst. Pozdrav svima. Učitelj sam, autor i učitelj. Autor sam AIQ metode i AIQ disanja i učitelj AIQ metode 5. stupnja. Isto se izvodim i školovanje novih učitelja AIQ metode. Generalno bavim se istraživanjima i pronalaženju načina kako razumjeti i smanjiti kroničke bolove, kronička stanja, kroničke bolesti kod ljudi koji pate zbog tih problema i kroz učenje kliničke somatike u prošlosti i onda dodavanjem područja znanja i vještina koje sam razvio, stvorio sam polako AIQ metodu sa kojom onda mogu danas puno bolje i kvalitetnije pomoći kroz edukaciju onima koji žele učiti i žele mijenjati svoje ponašanje, svoje kretanje da bi mogli otkloniti disbalanse, neravnotežu zbog kojih ih tijelo upozorava kroničkim problemima. Obično ljudi koji tako odu dublje malo u te neke tematike, uvijek nekako krenu od toga da prvo sebi su nekako htjeli pomoć, toliko su valjda bili isfrustrirani, pa su onda kroz to, prvenstveno što su pomogli sebi, onda su nekako kasnije išli dublje to, pa su nakon toga počeli pomagati drugima. Da li je to i kod tebe bio slučaj? Da li si zbog svog nekog osobnog problema, bolova ili nečega ušao u tu cijelu priču? Da, 2010. sam biti pokušao naći rješenje za dugogodišnji išijas u somatici, pa sam onda otkrio kliničku somatiku, vidio po prvim pokusima rađenju vježbi iz knjiga da mi pomaže, da taj pristup koliko god bio skoro dijametralno suprotan od svega što sam prije probao, u biti daje puno bolje rezultate, a sa druge strane mi je po početnom otporu, jer sam bio drugačije naviknut, tipa no pain, no gain, samo biti skužio da je taj pristup logičniji i da ima puno bolje temelje zašto mi uopće pomaže. Onda sam biti skužio da to što mi je bolje nije samo placebo, nego baš da je imao dugoročan učinak. I onda naravno sam, takav jesam po prirodi, očito htio doći do dna tome zašto to je tako, pa sam krenuo učiti kliničku somatiku kod Marte Peterson, onda do kraja završio školovanje kod nje, počeo poučavati kliničku somatiku u Sloveniji i u Hrvatskoj, onda sam tu blizu granice, i onda kroz praksu shvatio šta sve, na čemu temelji i zašto pomaže i šta fali, da ne pomaže kao što je nekad pomagalo. I onda, kao što sam prije rekao, kroz razvoj i
sve više klijenata koji su željeli si pomoći na taj način razvio tu dodatak taj ili nadgradnju. I jasno riješio svoj išijas u hodu toga svega što sam radio. Sjajno. Kako bi ljudima nekako najjednostavnije definirao somatika? Šta bi to točno značilo? Somatika kao pristup je u biti sve što temelji na biofeedbacku, znači na osjećajima, na senzornoj povratnoj informaciji iz tijela, znači što god da radimo, ako pokušavamo što bolje osjetiti vlastito tijelo dok to radimo, govorimo o somatskom pristupu. Znači, a somatika je, ajmo reći, područje gdje se tijelo i definiraju kao nešto što ne možeš razdvojiti, što je zajedno. Doduše i kod somatike razdvajaju i tijelo zbog lakšeg objašnjenja, ali u principu se cijelo vrijeme osoba gleda kao cjelina, da bi na takav pristup povećali sposobnost da osjećamo sami sebe. Mada je dan danas na tom području somatike došlo do, mislim po mom osjećaju i iskustvu, do toga da se somatski zove sve živo što uopće nije somatski i da je taj pristup postao toliko zloupotrijebljen. Tako da ga ja recimo kod AIQ metode jako malo spominjem, mada je i AIQ metoda sama po sebi somatska metoda. Kao takva, samo što ide puno dublje, mada opet ta dubina ovisi o onome koji uči i koliko je spreman ući dublje u sebe, jer problem koji nastaje je taj da somatika kao takva obično se svodi na ugodno, lijepo, smireno, opušteno, a AIQ metoda u biti ide u dubinu gdje jako rijetko nađemo te kvalitete, nego su unutra sve ostalo, samo ne to. Tako da u principu kad kroz učenje metode i kroz izvedbu AIQ vježbi sve bolje osjećamo sami sebe, prvo dođemo, možda obično na početku ljudi čak imaju taj osjećaj, ugodno mi je, osjećam se super poslije vježbe, ali onda dođu duhovi iz ormara ili kosturi iz ormara koji izlaze van i ostavljaju neugodne osjećaje, neugodne sjećanja, senzacije i bolove, a ljudi obično to ne vole. Zato, ali opet, ako ne idemo u tom smjeru, dugoročno ne možemo riješiti problem zbog kojeg imamo kroničke bolove. I to je u biti, mislim da najveća razlika između klasične somatike i AIQ metode, gdje se tu baš ide u smanjivanje blokade osjećaja iz tijela prema svijesti, a sa druge strane se kroz edukaciju koju učitelj AIQ metode drži i educira klijenta, mu dovoljno razjasni zašto mora prvo proći kroz bolno ili loše, da bi onda kasnije mogao ići u manje bolno i dobro. Znači, tu ne stanemo na onome zagrlja i rainbow i slične stvari, nego se baš ide u dubinu. Naravno, koliko god je učitelj kod kojeg učite AIQ metodu sposoban ići u tu dubinu, jer mora prvo kod sebe te stvari razjasniti da bi mogao onda drugima to učiti. Znači, jer učitelj AIQ metode je vodič i učitelj, a ne nosač ili spasioc nekog drugog. Znači, ako želi to napraviti, mora prvo sebe spasiti od samog sebe, u biti u navodnicima spasiti, ali u principu je poanta da kroz edukaciju shvati da ne treba više biti žrtva nemoći, pogotovo nemoći koju je stvorio u djetinjstvu, i kad jednom
prestane biti žrtva, onda nema više potrebu za spasiocem ni za počiniteljem, nego biti sve skupa digne na viši nivo i onda može izaći iz ovog spirale kroničkih bolova. A znači ovo IQ, to bi značilo, Ale Šersta, šta znači Q? To je aequitas, latinski za balans. Aha. Jer u principu se IQ metoda ravna po dva zakona. Prvi je zakon vremena, a drugi je zakon o ravnoteži. I u biti shvaća da ili razumije, gleda na kroničke probleme kao posljedicu kroničke nemogućnosti da nešto stavimo u homeostazu, pa je zato i primjeren naziv bio takav kao IQ, kao aequitas, koja je bila latinska božica fer trgovine. Ili sad ju koriste kao onu ženu koja ima vagu u ruci. Aha, da. U pravnom sistemu, samo što su ju kasnije dodali mač i poves preko očiju, dok u Rimu nije imala toga, nego imala samo vagu i u biti je bila zaštitnik poštene trgovine. Znači da su bili i trgovac i kupac zadovoljni sa trgovanjem, ali kasnije se to proširilo na sva područja gdje se je tražila pravda, jednakost i ravnoteža. Jasno. Dobro. Idemo se malo sada dohvatiti jako bitne stavke, a po meni definitivno uz spavanje ključna stavka, nešto što svi nekako uzimamo zdravo za gotovo, jer to radimo nekako automatski, ali po meni mislim da više od 95% ljudi to radi totalno nepravilno, što se stalno iznova uvjeravam, a to je disanje. Kakva su tvoje iskustva općenito s ljudima koji ti dolaze? Da li uopće oni shvaćaju da nepravilno dišu i što se sve može sa tim disanjem nepravilnim uzrokovati i koliko dugo treba da se ono ispravi, da se vrati na biti tvorničke postavke kako bi trebali disati? Ovak sad je sa jedne strane logično, ali recimo ljudi koji dolaze do mene 100% njih diše krivo. Jer disanje koje nije usklađeno sa strukturom i funkcijom respiratornog sustava je nužno da bi neko mogao razviti kroničku bol. Jer je kronička bol nastaje zbog kroničke zategnutosti određenih mišića, a kronička zategnutost tih mišića kronički utječe na disanje. Pa onda naravno disanje ne može biti pravilno ako u tijelu imamo permanentan tonus. Sad, pravilno disanje po IQ metodi ili ako smo specifični IQ disanju je disanje koje je neučinkovito. Znači da za to da promijenimo plinove u pljučima i u krvi potrošimo više energije nego što je potrebno i kad naše disanje nije adekvatno realnom stanju u kojem jesmo trenutno. Znači da dišemo brže nego što je potrebno ili sporije nego što je potrebno ili da ne možemo imati pun udah ili pun izdah ili da i kad smo u parasimpatičkom stanju, znači u miru, nemamo dišnu pauzu između izdaha i novog udaha. Ali to uglavnom je problem kod ljudi sa kroničkim problemima u 100% slučajeva, a generalno mislim da smo na 95 je dosta optimistično postoja, mislim da je čak više, puno više, osim ako recimo tu ne ubrajamo djecu do 2 godine starosti, a poslije 2 godine već i tamo, osim ako baš žive u nekim jako nerazvijenim područjima, oni isto dišu puno prebrzo, znači uglavnom su u stanju hiperventilacije i u stanju da za disanje jako malo koriste trbušnu, znači dijafragmu. Iz toga onda dolazi do tog problema vanjske vidljivo, gdje možemo već izvana vidjeti krivo disanje, iako ako ne kužimo stvari dublje, a to je disanje na usta.
koje danas uglavnom ljudi, kad ih gledate kako voze auto, kako hodaju i slično, bez da su u nekom jakom treningu ili na visokom pulzu, uglavnom više manje dišu na usta, što je normalno opet krivo, ali opet disanje na usta je samo posljedica neučinkovitog kretanja i promjena tonusa mišića u torzu, znači u tijelu, koji nisu usklađeni, pa je zato trud koji moramo uložiti da udahnemo ili izdahnemo veći nego što bi trebao biti, i onda da sistem pomogne disanju, da ga barem malo olakša, diše kroz usta, a ne kroz nos. I onda dolazi do tih problema, a logično kao bitan sistem koji je nužan za život, ako je disanje neučinkovito, onda to kaskadno utječe na sve ostale sisteme koji su jednako tako neučinkoviti, od kardiovaskularnog do motoričkog, do hormonskog, do energetskog i probava, presnova, sve te stvari onda idu ruka u ruci sa disanjem kao takvim. Sad, kroz učenje aiku disanja se ljudi uče kako razumjeti zašto su uopće izgubili pravilno disanje u mladosti ili u djetinjstvu, što se obično i dešava, jer mi u biti, velika većina ljudi se rodi sa pravilnim disanjem, znači dišu i onako ne mogu disati drugačije nego na nos, dišu sa cijelim tijelom, trbušna, znači dijafragma im radi optimalno, znači pokretljiva je kako se spada, mogu disati brzo kad je nužno ili sporo kad nije, ne? A onda kroz odrastanje zbog potiskivanja emocija ili zbog imitacije disanja i ponašanja roditelja i okoline, djeca polako razviju krivo disanje, i onda naravno nije dovoljno da im samo veliš, aha, vi dišete krivo, evo tu su vam vježbe pa sad dišite drugačije, jer u principu sam kroz vlastitu praksu i rada sa klijentima skužio da i kad uče disati pravilnije kroz recimo Buteyka ili Oxygen Advantage ili slične metode, da što bolje dišu, to su anksiozniji ili osjećaju bijes u sebi ili osjećaju zamjere, ljutnje, strah, žalost, i onda im nije jasno zašto umjesto što bolje dišu, to su lošije. I onda jasno uglavnom prestanu sa učenjem disanja, jer im ne da željene rezultate. Dok recimo aiku disanje ide u to da razumiju zašto su poremetili disanje, i da sa druge strane razumiju da danas više nema potrebe da dišu nemoćno, da dišu krivo i da dišu na način da sami sebi uzimaju energiju, da bi mogli se ponašati u suprotnosti sa vlastitim interesima ili pogotovo interesima tijela. Jer uglavnom vidim da je došlo do poremećenja ili do uspostave nekvalitetnog disanja zbog toga da su mogli prihvatiti nemoć u kojoj su bili stavljeni kao djeca, gdje su živjeli u okolnostima koje im nisu odgovarale, koje su u tijelu osjećali kao loše, bolne, krive. Upozoravali su na dječji način okolinu da to ne valja, da nek to roditelji ili ostali skrbnici promijene, mada jasno se to onda nije desilo. I onda, pošto nisu mogli više ostati u takvom stanju, su išli u promjenu disanja, jer je to način na kojeg najbrže možeš smanjiti produkciju životne energije i na taj način možeš jako brzo smanjiti emocije koje imaš unutar tijela, i na taj način se možeš najbrže prilagoditi okolini da si takav kakva okolina traži od tebe da bi bio.
I naravno, pošto to nije akutno, nego kronički, onda se razvije i kronički problem. Ne? I sad, kad možeš ljudima to polako objasniti, da razumiju i onda i sami vide na koji način dišu i onda razumiju zašto kroz drugačije disanje, jače disanje, kvalitetnije disanje se u njima bude razne emocije koje već dugo nisu osjećali, i to razumiju i ne uplaše se toga, onda krenu dalje. I onda ih mogu učiti vježbe gdje rade sa postepeno povećavaju amplitudu kretanja dijafragme i što je još najbitnije, uče vježbe i protokole gdje mogu povećati razliku između najvećeg i najmanjeg opsega prsnog koša, kojeg sam po sebi definira jačinu emocije koju možeš proizvesti. I na taj način polako gube ili otarasavaju se, valjda je te priučene nemoći. I onda uče vježbe gdje mogu podići jačinu tlaka u prsnom košu i na taj način u biti kroz neverbalnu komunikaciju okolini dati do znanja da su jaki i da nisu nemoćni. I na taj način onda mogu promijeniti odnose između sebe i okoline i dići sposobnost da utječu na okolinu, da se do njih ponaša sa više poštovanja, sa više uvažavanja i da na taj način polako smanje tu nemoć zbog koje su zategnuti, napeti i tvrdi. I logično, što su manje nemoćni, to su mekši i to mogu onda kad riješe stvari i stave okolinu u ravnotežu sa sobom, mogu disati opušteno, mirno, parasimpatički i dobiti ono što je kao glavna nagrada AIQ disanja, to je dišna pauza gdje možeš ti kad završi sa izdahom par sekundi ne disat, da bi onda ponovo komotno udahnuo. I na taj način smanjiš broj udisaja u minuti na 7, 8, 9, kad je sve ok. A sa druge strane je bitno to da je sve ok ne postižeš time da si stvoriš neku iluziju, neka uvjerenja, kao ja sam dobro ili ovak ili onak, nego si zbilja ok, jer si utjecao na stvari da su dobro, i onda možeš na taj način i disati. I još bitan dio AIQ disanja je da razumiju zašto podsvijest ne želi vratiti disanje u, ajmo reći, prirodno i pravilno, jer je kroz odrastanje u podsvijest bilo stavljeno hrpa uvjetnih odaziva da smo disali, da smo išli u krivo disanje da bi mogli izdržati krivo ponašanje prema nama. Tako da, kad onda to sve skupa staviš, dolazi do toga da se razvije jako moćna metoda koja može ljudima omogućava da promijene glas, da promijene način izražavanja, da promijene utjecaj na okolinu i da postanu opet bitni i moćni, ali sa druge strane jasno da ne iskorištavaju tu bitnost i moć za loše stvari. Da, to je jako duboko kada što jednostavno pokušavam objasniti šta zapravo znači biti fit, koliko je to biti ima slojeva, ali da, to rijetki samo odu tim putem. Mislim da će biti jako puno, pogotovo sad s ovom cijelom situacijom zadnjih 2 godine, sve više anksioznih ljudi i sve to. Šta misliš, će se može smanjiti anksioznost sa pravilnim disanjem? Da, ali ne sa pravilnim disanjem, nego sa pravilnim ponašanjem. Uh-huh. Ali pravilno disanje jasno omogućava pravilno ponašanje, jer koliko god ti možeš pravilno disati, ovisi sve skupa o tome na kakav način ćeš odreagirati na ono što osjećaš u sebi
ili na ono što osjećaš oko sebe. I zato je recimo sastavni dio učenja AIQ metode i AIQ disanja, dizanje emotivne zrelosti i emotivne učinkovitosti. Znači, tu govorimo o tome koliko jaku emociju može osoba proizvesti pa ostati pribrana i zrelo koristiti tu energiju za to da riješi problem ili ispuni želju, ili sebi ili drugima. A s druge strane opet koliko jaku energiju može primiti iz okolice u obliku emocije ili emocija i da može na nju odreagirati zrelo, odgovorno, iskusno i mudro. A učinkovitost izražavanja emocija, po to razumijem, radimo razlike između izražavanja emocija i učinkovitosti izražavanja emocija, jer jako puno ljudi imaš koji ne izražavaju emocije, nego ih drže u sebi, jako puno ljudi imaš koji izražavaju emocije svuda okolo, ali niš s time ne postignu, nego cijelo vrijeme izražavaju emocije o istim stvarima i po 10-20 godina, bez da se išta promijeni, znači kod tipa ono psi laju, a karavana prolazi, dok kod AIQ-a uče kako raditi na dizanju učinkovitosti izražavanja emocija, znači da emociju koju izražiš koristiš i gledaš na nju kao energiju koju si usmjerio u određenom smjeru zbog određene namjere, u određeno vrijeme, u određenoj jačini, da bi sa njom postigao željenu reakciju ili željenu promjenu. I onda kad gledaš na to na takav način, onda dižeš jasninu koliko si jasan u komunikaciji, kako nešto napraviš, na koji način i što je isto jako bitno, u biti čak najbitnije, kako možeš na neverbalan način iskomunicirati ko si, šta si i što želiš ili što ne želiš. Pa onda nema potrebe za jačim, recimo, ili agresivnim emocijama koje bi mogli neko čak interpretirati kao nasilje. Tako da taj dizanje emotivne zrelosti i učinkovitosti je to što onda tebi omogućava da si učinkovitiji u životu i na taj način onda možeš i pravilnije disati jer pravilnije živiš. I naravno sad sa covidom i sa svim tim što se dešava, možemo vidjeti da je došlo na naplatu zadnjih 20-30 godina sve većeg padanja emotivne zrelosti i učinkovitosti u razvijenom svijetu, a kad nešto pada, mora se nešto desiti da se to onda da dođe do nekog uravnavanja, što sad recimo možemo vidjeti po cijelom svijetu skoro pa. Da li bi se znači složio da recimo da praktički sve što nam se dešava na tijelu, bilo kakva ozljeda, bilo kakvi bolovi, da to ima neku povezanost praktički, pa možda čak toliko unazad do našeg ranog djetinjstva? Da, svakako. Jer realno kad gledaš vrijeme, ono ide prema naprijed i u biti sve što nam se danas dešava temelji na tome što nam se desilo u prošlosti. Sad ne samo u našem životu, nego i u životima naših predaka koji su radili takve stvari, da smo onda mi takvi kakvi jesmo bili rođeni na određenom prostoru u određeno vrijeme, imali određenu okolinu i određenu materiju kao DNK i ostalo. Tako da jasno sve što danas radimo je posljedica i rezultat svega što se dešavalo u našoj prošlosti. I što bolje možemo to razumjeti, to možemo bolje razumjeti našu sadašnjost i vidjeti što od toga što radimo danas nam koristi, a što nam ne koristi i opet pogledati zašto neke stvari koje znamo da nam ne koriste još uvijek ponavljamo. Iako je evidentno da ne koriste nama, ili da možemo razumjeti da tradicija
koja je nekad služila za preživljavanje, danas u biti više nije ni ne može ostati jednaka i da nam omogućava jednako kvalitetno preživljavanje u sadašnjosti, jer je sadašnjost toliko drugačija od prošlosti da većina tih tradicionalnih uzoraka i oblika ponašanja, normi i svega ostaloga danas jednostavno je zastarjela i ne može funkcionirati kao takva. I treba jako velik update, samo problem je što se tradicija jako sporo update-a. Brzina razvoja života ili promjena u životu kojeg svjedočimo je toliko brza da nema šanse da može tradicija slijediti to. I onda jasno dolazi do sve većeg raskoraka između tradicije i stvarnog života. A sa druge strane, kad gledamo, je podsvijest najviši, naša podsvijest u biti je čuvar tradicije, dok naša svijest može ići i preko toga i preko tradicije, što danas mora, ako želi barem normalno negdje funkcionirati, a onda se desi to da što je veća razlika između razine na kojoj imamo podsvijest i razine na kojoj imamo svijest, to moramo imati jače napete mišiće u tijelu da bi tu razliku držali, što dugoročno je neodrživo, jer jednostavno kronička napetost u mišićima je u suprotnosti sa funkcijom mišića koji mora imati primjerene razdoblja i napetosti i opuštenosti. I sad ako gledaš nekoga koji živi tradicionalno u, ne znam, u Sudanu ili u Siriji ili negdje, i živi jednako, znači sin živi isto kao njegov tata, a njegov tata živi slično kao njegov tata, a opet sinu jasno vele da nema šanse da se mrdne negdje dalje, da može nešto biti više, da može uspjeti jer okolina jednostavno to ne dozvoljava jer nema energije, onda dođe do toga da kod takve osobe je razlika u razini podsvijesti i svijesti jako mala. I on u principu može biti poprilično opušten i može bez problema čučnut gdje god hoće. A ako bi tu osobu stavio na avion, prebacio ga u London, dao mu, ne znam, $500,000 eura i ostavio ga tamo, pa se vratio za 2 godine, pa bi ga pitao, aj čučni, jako teško. Jer bi svijest mu toliko otišla naprijed, jer bi mogla, jer ima kamo, i ne bi imao vremena da bi i dizao i podsvijest, jer je dizanje podsvijesti jako spor proces, dok dizanje svijesti jako brz proces, ako imaš energiju i motiv. Ne? I onda bi došlo i kod njega do sve većeg razmaka između toga gdje mu je svijest i gdje mu je podsvijest, a što je veća razlika u razini ta dva, kako sam prije već rekao, to moraš onda dignuti tonus u mišićima, jer da bi držao raskorak, razmak, distancu, diferencijaciju između podsvijesti i svijesti, potrebna je energija. Znači, kao ako želiš rastaviti 2 navijaške skupine, trebaš između staviti policiju, zato je potrebno jako puno energije. Ne? Ako toga nemaš, onda dođe do kleša i problematično je tome što je podsvijest puno jača od svijesti, generalno dugoročno gledano, jer u principu ima kontrolu nad skoro pa 80-85% sve energije koju proizvodimo, dok svijest ima kontrolu između 10-15, možda 20% te energije i dugoročno gledano ne možete svjesno pobijediti podsvijest bez da uništite tijelo. Tako da je to što si pitao da li sve proizlazi iz prošlosti, svakako da, mada možda, mislim, AIQ to gleda na malo drugačiji način nego ostali, pogotovo jer se jako puno bavimo podsvješću i cijela metoda je u biti se razvija u smjeru da može klijent polako mijenjati svoju podsvijest i dizati ju na višu razinu nego je ona koju je dobio od svojih predaka, od svojih roditelja ili starih roditelja, da može onda mijenjati stanje u kojem je. Jer to sam kroz godine rada sam jednostavno vidio da bilo mi je prvo čudno, onda kad imaš
par sto ljudi sa sličnom situacijom, sam vidio da recimo što je način života kojeg živi klijent sa kojim radim drugačiji od načina života na kojeg je živio njegov otac ili majka kad su imali isto godina, to ima veće kroničke probleme. Ne? I onda kad to proučavaš, razgovaraš sa ljudima, pa pitaju doma kak je bilo, šta se dešavalo, onda vidiš da ako je otac radio na željeznici kao čuvar pruge, a sin mu je arhitekt, jer ga je otac slao u Zagreb u školu, pa da se školuje, pa onda radi tu. Sin je u biti otišao u Zagreb sa podsvješću njegovog oca, znači sa tim svim navikama koje su njegovom ocu omogućavale da funkcionira kao čuvar pruge, dok je sin morao razviti jako puno uzoraka koje su tipični za arhitekta da bi mogao to biti. A vrijeme u kojem je mogao to razviti nije bilo par generacija, nego par godina. I naravno onda u tom slučaju nemaš vremena zadizati podsvijest na višu razinu, nego imaš podsvijest na razini svog oca, a svijest je puno više gore. I onda jasno takva osoba je tvrda, ne može čučnut, ne može adekvatno se spustiti prema tlu, ima napete noge, ima napeta leđa, stisnut trbuh, jer cijelo vrijeme se u biti kreće u nekom na nepoznatom teritoriju i ne može biti opušten, kao njegov otac koji čuva prugu, kao njegov otac ili ko zna još koliko generacija unatrag. Ne? I onda kad još malo gledaš i čitaš o antropologiji i o tome na kakav način žive ljudi u nekim zajednicama, ne znam, u Indiji ili u Africi, u Aziji gdje već, ne znam, gdje već 2, 3, 4 tisuće godina rade istu stvar na isti način, i gledaš da tamo nema kroničkih napetosti, nema istrošenosti kukova, koljena ili bilo čega, iako žive puno, ajmo reći, aktivnije. Mada ali toliko su izverzirani u tom načinu života da to rade automatizmom. Uopće ne razmišljaju šta rade, nego sve rade podsvjesno. I sad kad si zamisliš ovog arhitekta u Zagrebu da krene podsvjesno živjeti kao njegov otac, ljudi bi ga gledali kaj je tebi, jesi ti normalan, ne? U tom kontekstu. I naravno, takva osoba ni ne može disat kak se spada jer je prenapet za takvo nešto. I može oboljeti od covida puno prije nego neko drugo. Da, koliko tu ima u biti dubine i koliko ljudi u biti općenito mainstream fitness, što tamo ja govorim, laje na krivo drvo, kako nema puno veze sa zdravljem i dugovječnosti. Reci mi, šta misliš, koliko bi se operacija moglo spriječiti, dobro sad ne pričam ako neko ima automobilsku nesreću ili nešto, ali recimo ovih operacije koljena, ramena, pa često i kičme, samo zato što u biti ljudi ne znaju da se to može sa nekakvim vježbama. Jedna od tih metoda je sigurno IQ u biti vrlo, vrlo uspješno minimalizirati. Ovisi kad bi to upoznali. Da recimo do toga dođu dovoljno rano, mislim da sve operacije koje se rade zbog posljedica kroničkih problema ili degenerativnih promjena ili hernija ili sličnih stvari bi se mogli riješiti na taj način, ali opet ako bi ljudi bili spremni promijeniti odnos. Prvo do sebe, a onda jasno i do drugih, jer tu taj razmak u razini gdje je podsvijest i gdje je svijest je dosta teško prihvatiti, jer kad ti osjetiš, muka ti je, jer skužiš koliko toga u sebi imaš, a da nisi ni znao, jer nisi u biti ni htio znati, nije bilo ni vremena da bi se time bavio. I ako bi to dosta rano razumjeli i bili voljni isto i prihvatiti da ne mogu imati brz napredak bez kroničkih problema, jer to je nespojivo fizikalno, onda bi mogli riješiti više manje sve takve
operacije koje nisu posljedica akutnih stanja. Ali naravno kad to neko koji recimo kad dođe neko koji već ima aktivnu herniju kod mene, ja ne mogu mu ništa napraviti da bi tu herniju riješio, nego jer je već aktivna i jako ga boli i u biti je došlo došlo je do toga da je zbog dugogodišnje promjene funkcije leđa, jer je recimo na leđima nosio puno prevelik teret odgovornosti, želja, potreba ili tereta, recimo u sportu, je funkcija kičme bila toliko poremećena da je moralo doći do promjene strukture, znači do promjene do toga da je došlo do hernije ili do istrošenosti diskova ili protruzija, stenoza, ko zna, mislim, tih stanja u kičmi je koliko hoćeš. I naravno da onda ne možeš u doglednom trenutku kad ideš predaleko, ne možeš više vratiti strukturu na originalno stanje samo sa promjenom funkcije. Recimo, a učenje AIQ je u biti kako promijeniti funkciju određenog dijela tijela ili cijeline kao takve kroz ponašanje. I u takvom slučaju osoba mora ići recimo na operaciju da mu taj gel koji mu je istisnuo se u kičmeni, u živčani kanal kirurški maknu i na taj način vrate strukturu u neko pravilnije stanje. Tad možeš onda kroz edukaciju AIQ metode polako promijeniti funkciju i time spriječiti ponovnu promjenu strukture. Da bude jasno. Znači, sa drugim riječima, da ne dođe opet do hernije ili u lumbalnom dijelu kičme ili bilo gdje drugdje. Jer glavni problem, recimo, ajmo reći, kičme, kad smo već kod toga, je da nisam siguran da li 73 ili 75% je udio ponavljanja operacija hernije u lumbalnom dijelu kičme, što je mislim da u roku 5 godina, nisam 100% za taj podatak, ali uglavnom u svakom slučaju je taj udio ponavljanja operacije zbog istog problema jako visok, puno previsok, a sa strane AIQ-a je logičan, jer ako ti ne promijeniš funkciju, doći će opet do istog problema u strukturi. To ti baš htio reći, da mislim da skoro svi ti ljudi koji se operiraju misle da je to rješenje, onda se vraća na starav način života. Ne mislim, misli sa operacijom riješio osjećaje, traume i te sve stvari koje se zarobljaju tebi, dakle da neminovno da će se raditi problema. Tako. A ista stvar je i cijepljenje sad, recimo, ne? Jer problem je u funkciji, jer ljudi krivo funkcioniraju, a ni ne znaju da tako funkcioniraju i onda dolazi do problema i funkcije zbog, ajmo reći, respiratornih bolesti ili problema strukture. I naravno, cjepivo može tu spasiti nešto, ali dugoročno gledano je tu problem funkcije, gdje mi morali ljudi promijeniti odnos do vremena, odnos do gravitacije, odnos do toga kako dobro osjećaju vlastito tijelo i što je još bitnije, koliko dopuštaju da realan osjećaj iz tijela utječe na njihovo ponašanje, na njihovu svijest i volju. Da li ćeš ti reći, ok, za danas je dovoljno, jer u nogama osjećam da imam dovoljno, noge mi osjet iz bedara mi govori da je too much, da moram stati, a ok, ovo ću napraviti sutra ili preko sutra ili bilo što drugo. I na taj način onda možemo smanjiti preforsiranost koja je biti glavni problem modernog vremena i istrošenosti, izgorjelosti i kronički umor. A misliš o klasičnim vježbama istezanja? Da li mi više pomažu ili odmažu? Istezanje ovisi na koji način ih radiš i koliko često ih radiš i pogotovo zašto ih radiš. Ako na istezanje gledaš da se kroz istezanje opustiš, to je nemoguće, jer istezanje ne opušta, nego samo smanji napetost
koja je tamo zbog drugih stvari. Ako je potrebno se istezati da bi povećao ROM, ne, znači range of motion, onda se potrebno zapitati zašto nemaš dovoljno velik opseg pokreta da moraš to raditi sa istezanjem, ili ako se želi zagrijati, to je onda još, ajmo reći, ok, ali opet na kakav način radiš to, jer je potrebno jako dobro razlikovati između opuštanja i stezanja, jer to su dvije skroz različite stvari. Opuštanje je kad smanjiš jačinu signala iz centralnog živčanog sistema do tog mišića, pa se zbog manje jačine signala ili niže frekvencije signala se mišić opusti, pa se zbog toga produži, a možeš taj isti mišić istegnuti tako da ne smanjiš ili ne mijenjaš signal koji dolazi do tog mišića koji želiš istegnuti, nego dižeš jačinu signala do njemu suprotnih mišića koje želiš, gdje želiš povećati tonus da bi istegnuo ovaj mišić. I sad ulaziti u istezanje ili u opuštanje, to su dosta velika razlika između toga, a glavni problem je tome da ako se želiš opustiti, onda moraš biti sposoban riješiti stvari oko sebe koje nisu u redu. A to uglavnom ljudi ne mogu, a ne znaju, nemaju ni vremena, a i podsvijest im u tome ne pomaže jer nije prilagođena na modern način života. I onda takva osoba je jako napeta, a ne može se opustiti jer živi u napetom okruženju gdje nema homeostaze ili su već toliko iskrivljeni osjećaj kako sam da mislim da sam dobra, a u biti nisam. I onda takvoj osobi koja je jako napeta zbog velikog disbalansa između njega i okoline, njemu paše istezanje jer je energetski potrošna stvar gdje potrošiš energiju koju bi trebao inače uložiti u uređivanje odnosa, ali to je zahtjevno i zahtijeva višu emotivnu zrelost i učinkovitost, pa je puno lakše se istegnuti i riješiti problem barem na kratko. Samo dugoročno gledano i onda istezanje sve duže traje, sve više ga radiš automatizirano i sve više postane sam sebi namjena ili namjera. Znači ne radiš ga zato da kak na početku, nego odradiš to i onda naravno dolazi do toga da su ti mišići, da izgubiš sposobnost da opustiš mišić, pogotovo i zbog toga jer ako uđeš u jače istezanje, a prije ili kasnije moraš ući u jače istezanje da bi uopće osjetio da se istežeš, onda se aktivira stretch refleks koji još više stisne mišić čim popusti ona napetost sa kojom si ga istezao i dugoročno gledano, recimo kad radim sa sportašima ili profesionalnim sportašima koji su se jako puno istezali, to skoro pa ne nađeš na petje ljude od njih. Mada mogu određene pokrete raditi vrhunski jer su ih toliko uvježbali da im to ide onak baš rade ih profesionalno, ali čim mu veliš da radi nešto van tog dosta uskog spektra natreniranih pokreta u kojem su vrlo učinkoviti, tamo vidiš koliko su u biti neučinkoviti i onda se to isto vidi u ponašanju gdje ne mogu se ponašati na određeni način, nego imaju baš jako specifičan onaj kakav sam, takav sam, koji ih onda u biti vodi u to da nisu zadovoljni i sretni time što su, kako jesu i što su postigli, ako su postigli ponekad toliko da veliš wow, ali je prebrzo realno. Ne? To je sad razlika između istezanja i kakva je logika istezanja. Znači, poanta je da je potrebno razlikovati između istezanja i opuštanja. A opustiti mišić je puno teže postići nego što se čini na prvu loptu. A mislim da je to za rekreativce, to istezanje, mislim da je isto neki postotak je koji disanje. Barem iz ovog mog iskustva što sam vidio. Njem što se ne istežu pravilno, njem što u biti se još više zateže. Znači kako ljudi uvijek onako treninga žure, pa onda 15 sekundi drže neke pozicije, u biti šta napraviš, samo još dodatno stegneš mišiće.
tako da više štete nego koristi. I sluša recimo muziku dok to radi ili priča Da. sa nekim ili gleda okolo. Znači to je nefokusirano Upravo to. djelovanje koje ne može dugoročno biti korisno. Isto pokrit. A recimo, šta misliš o jogi? O jogi? Joga sama po sebi bi trebala biti najsomatskija metoda kao takva, jer temelji na tome da pokušaš što više osjetiti samog sebe i kroz jogu se primiriti, smiriti, opustiti i povećati svoj opseg pokreta koji možeš napraviti. Sad, problem je da kao sve tradicionalne metode su morale u moderno vrijeme promijeniti svoj način pristupa, jer je tradicionalan pristup za modernu osobu predosadan. Znači mora biti dodatna neka akcija, mora biti učinkovit, znači pristup učinkovit po pitanju da možeš što prije postići što više. I naravno kad čitaš recimo indijske vede, u njima lijepo piše da je joga rezervirana za ljude koji imaju emotivno visoku zrelost, koji su biti već skoro pa sveti ljudi, mislim da se tako prevede. Što znači da mora osoba kroz život naučiti poznavati i živjeti u balansu i moć i priznat vrhovnu vlast vremena nad svime. Znači da za svaku stvar moraš odvojiti određeno vrijeme i za svaku stvar postoji pravo i krivo vrijeme. I sad, i kad to jednom shvatiš, onda tek ulaziš u jogu. Mada danas jasno je to postalo sve, ne svuda, ali uglavnom u velikoj većini previše komercijalno, pa kao takvo mora onda i zadovoljiti želje i zahtjeve ljudi koji uglavnom žive pogotovo prije nego što krenu u jogu, žive iz ega. I onda naravno ih i privuče joga koja je više definirana na taj kao performance dio. I pogotovo u modernoj jogi uglavnom što vidim iz prakse da ne koriste bol kao učiteljicu, nego koriste bol kao potvrdu da su dovoljno tough, dovoljno odlučni, da imaju dovoljno jaku volju. I u principu često imam osjećaj kad radim sa ljudima koji su duge godine u jogi ili se čak bave, su instruktori joge, učitelji joge, da pokušavaju sa jogom u biti kažnjavati tijelo nesvjesno, jer kao kažnjavaju tijelo jer u tijelu osjećaju oca i majku. I onda pošto ne mogu se direktno okrenuti i raščistiti stvari sa roditeljima, u biti pokušavaju te roditelje koji su u tijelu kažnjavati na taj način. Ali to recimo isto vidim i kod sportaša, ljudi koji recimo mogu iz tijela istisnuti nevjerovatne stvari, znači idu nadljudske napore, onda se pitaš kako može to izdržati. I onda u biti kad dođu do mene zbog kroničkih problema sa hrskavicom i takvim i onakvim stvarima, vidiš da u biti ga tjera mržnja. A ta mržnja koja ga tjera i daje mu tu nevjerovatnu energiju je u biti izašla iz nemoći u kojoj je bio kao dijete, i onda tu nemoć koju je u biti imao uglavnom prema roditeljima ili zbog njih, ne nužno zbog toga kakav odnos su imali roditelji do njega kao djeteta, nego najčešće kakav su imali odnos roditelji između sebe. A dijete je to gledao sa strane i bilo nemoćno kako da bilo što napravi da bi to bilo drugačije.
iz te nemoći razviju mržnju, a iz mržnje onda razviju bijes, osvetu, prezir i protest. I onda te emocije izražavaju kroz sport ili rad ili neke druge ovisnosti i ta energija im daje dovoljno snage da kad ti gledaš si misliš pa otkud vuče to. Ali naravno tijelo mora slijediti fizikalne zakone i jasno da takvo nešto ne može dugo trajati i to nažalost jako često vidim i kod joge, ali ne samo kod joge i kod svih ovih klasičnih borilačkih vještina tipa kung fu, karate, tai chi, je to sve prisutnije jer u biti ljudi na taj način žele se smiriti, ali kad završe sa recimo vježbanjem tih stvari vraćaju se u kaos ili u firmu u kojoj rade ili u domu u kojem žive i onda jako često onda dolazi do promjene prehrane gdje recimo određene živežne namirnice izbace van iz prehrane da bi lakše držali kontrolu nad energijom koju imaju unutar tijela, jer u biti imaju tu prirođenu ili pridobljenu nemoć i u podsvjestima automatski reagira na neko zlostavljanje, krivicu ili nešto drugo na način da im oduzme energiju ili im veli joj opet moram ići na sat joge da se malo primirim. Ne? Što, kad si to veliš, onda automatski je to u suprotnosti sa logikom joge. Super, baš si potvrdio puno toga što ja isto osobno mislim. Mislim da sve to općenito biti što dolazi ovdje u zapad svijeta, što nije originalno, znači odavde, znači tipa iz Indije, to se sve nekako prilagodi za ovaj naš način života i ubrzani to sve i mislim da za zapadnjake u biti najveći benefit joge može biti kroz to disanje u biti, što oni barem na neki način malo nauče to disanje usporiti, malo više nekako povezati možda malo tijelo sa umom, a opet s druge strane puno ima tih krajnosti gdje to postane neko natjecanje ko će se više i bolje neku pozu rastegnuti i može stvarno i biti ozbiljnih ozljeda od toga, pogotovo za ljudi koji su već sami po sebi dosta mobilni. Ili ulaze u hiperekstenzije i hipermobilnost, a hipermobilnost je samo po sebi nemoć. Ti ne možeš izdržati pritisak, znači kad ti nekome nešto veliš ili pokažeš ili napraviš, to je akcija koju si ti napravio. Sad svaka akcija aktivira suprotno jednaku reakciju. I ako si ti hipermobilan, ti ne možeš izdržati jaču reakciju na tvoju akciju, jer si premekan i onda šta ćeš napraviti? Nećeš ništa napraviti, bit ćeš tiho, nego će se povući u neki svoj svijet ili u svijet somišljenika i tamo biti ljut na sve ostale koji su drugačiji, a ne možeš u tijelu proizvesti dovoljno stabilnosti, snage i integriteta da bi mogao konstruktivno koristiti svoju emociju da bi nekom drugom dao do znanja da to što radi nije u redu. Ne? I naravno da onda takva osoba koja živi u takvom okruženju i recimo hipermobilna je, ona ni ne može disati smireno. Ona može disati smireno na satu disanja. Ali kad dođe doma ili kad dođe natrag u firmu pa vidi kako ovaj radi ovo, pa onaj radi ono, a osjeća da bi morala nešto napraviti, a sa druge strane joj tijelo ne da kvačicu možeš ti to jer si dovoljno jaka ili jak, naravno da onda njezino disanje ulazi u disanje straha ili nemoći. I onda diše prebrzo i pokušava se smiriti, a umjesto da bi digla energiju koju ima, da bi bila jača, da bi mogla utjecati na okolinu. Jer ja recimo kod disanja ne učim disanje po pitanju samo da se smiriš kroz disanje, nego prvenstveno učim način na koji bi mogao podići
vlastit osjećaj da imaš energiju u tijelu i da bi mogao kroz povećavanje integriteta osjetiti da te ta energija koju imaš u prsima, u pljučima, da te podupire zdjelica, da te podupiru noge, da stojiš na tlu, da možeš da se možeš napet, da možeš stisnuti ruke, napraviti ozbiljan izraz u licu, napraviti ljut ili agresivan pogled ili glas, ne da urlaš, nego da je tvoj glas, znaš, kod Schwarzeneggera, da znaš da je kad ti veli ovako, može jako tiho reći, ali osjetiš unutra da je tu iza jaka energija i da osoba misli ozbiljno i da bi barem morao njegovo to što ti veli ili pokaže ili pošalje razmotriti ozbiljno, a ne samo da ga onako baciš, jer onda takva osoba dobije osjećaj da je nebitna, nemoćna i nema šanse da može disati duže vremena pravilno. I sad često, pogotovo kod istočnih načina učenja života, vidiš da se kod njih forsira i u prošlosti se je forsiralo način da se pomiriš sa sudbinom, što je i logično jer su imali toliko ljudi koje je bilo potrebno držati pod kontrolom. Jer inače da bi ti imao tamo ljude koji bi disali na način da bi mogli napraviti jaku ljutnju ili jaku ljubav ili jako veselje kao aktivne emocije, imao bi problema sa vlašću. Ne bi mogao car držati toliko miliona ljudi sa ne znam koliko tisuća vojnika, nego si morao napraviti kulturu koja je ljude stavila u kaste i onda ih je ubijedila da tu jesi i nema micanja simte tamte, nego tu si i tu ćeš ostati. I sad, kad si zamisliš na zapadu, toga nije bilo. Bilo, ali drugačije. Ne? I naš način disanja je drugačiji nego na istoku. Mi više bi trebali disati u prsa, a ne u trbuh. Baš zato da bi mogli izraziti energiju i stvoriti homeostazu, pogotovo danas jer možemo, jer nema više tih podjela na kaste, barem nisu toliko jake kako su bile nekad. I sad svjesno ti vele možeš biti bilo što želiš, a u podsvijesti imaš podeseno da može biti samo do tu, a sve što je dalje od toga si u krivom prostoru, na krivoj razini. Kao da si avion koji je dizajniran da leti do 3000 metara, a ti ideš na 10.000 metara. Neće dobro završiti. Zato ima ljudi onda kroničke probleme. Da li bi složio znači da gotovo 100% profesionalnih sportaša jednostavno mora voditi do neke ozljede ili kroničnih bolova? Ili u karijeri ili nakon nje? Osim možda nekih sportova kao što su sabljaštvo i slično, gdje moraju baš... Da, šah isto. Tamo je vjerovatno su kronički problemi zbog drugih stvari, ali više na emotivnom, na psihološkom, na psihi. Da, mislim, profesionalan sport danas je takav da jednostavno ne može slušati interes tijela. Barem nije se moglo. Ja sad radim sa više vrhunskih sportaša koji biti mogu spojiti jedno i drugo, da mogu slušati tijelo, interes tijela i mogu imati vrhunske rezultate zato jer se ili bave sportovima koji su unutar tih normalnih prirodnih energetskih razina, tipa maksimalnu energiju koju možeš proizvesti, možeš ju proizvoditi tamo negdje, ovisi o genetici, od 5 do 10 minuta. Na 80% možeš bez nekih kroničkih problema držati do 45 minuta, a na 60% možeš to držati jako dugo. I sad, ako je tvoj sport takav da ulazi u te, ako recimo moraš imati maksimalnu energiju minutu, 2, 3, to se onda može spojiti. Ali ako je sport takav da moraš na maksimumu biti par sati, onda nema šanse da možeš to izdržati na način da tijelo te ne bi kroz vrijeme kronički dotuklo. Sad,
u takvim slučajevima što radim sa sportašima je da ih naučim da mogu razdvojiti vrijeme kad treniraju i kad ne treniraju, kad se bave tim sportom ili kad se ne bave tim sportom, jer uglavnom najveću štetu si rade time da nesimetričko kretanje koje je potrebno recimo za sport koji rade, recimo tipa tenis, zadržavaju i kad više ne igraju tenis. Znači on ne može na igralištu igrati tenis, a da bude simetričan, jer naravno treba bi onda ima 2 reketa, to ne možeš, ne? Nego ima jedan, pa je onda automatski jedna strana preopterećena ili druga prerasterećena i tako dalje. I ok, ajde, to se može rješavati onda na različite načine, ali posve drugi nivo štete koju radimo tijelu je ako ta osoba zadrži istu nesimetriju i izvan terena i u biti se tako drži zbog trauma refleksa i kroničkih zategnutosti po tijelu 24/7. I kad uče AEQ, toliko smanje senzornu amneziju, znači toliko smanje blokadu interacepcije koje dolazi iz tijela u mozak, da mogu kad završe sa treningom svjesno poravnati ili staviti se u simetriju i što je još bitnije mogu se puno brže opustiti i ne treba se toliko istezati ili se uopće ne treba istezati, jer kod AEQ-a se uče kako povećati kontrolu nad tonusom mišića, ovih skeletnih mišića, što znači kroz povećavanje te kontrole i dizanje emotivne i zrelosti i učinkovitosti može se opustiti kad završi utakmica, kad završi trening, kad završi novinarska konferencija i onda je ukupan broj sati u kojima je opušten puno viši. Onda može sa AEQ disanjem manipulirati sa količinom CO2 koju ima u pljučima i sa količinom kisika koju ima u krvi, pa na taj način može bitno podići razinu aerobne produkcije energije u mišićima i smanjiti razinu anaerobne. I kroz AEQ spavanje može puno više poboljšati, znači produžiti fazu REM spavanja. A REM spavanje je faza u kojima se upuste svi mišići i što više može osoba recimo produžiti REM spavanje, to duže vremena u krevetu leži sa potpuno opuštenim mišićima. Što znači jako poboljša njegovu sposobnost regeneracije. Ako recimo vozi na turu, je to već konkretna prednost. Ali opet, REM faza spavanja ovisi o tome koliko ima osoba emotivnu zrelost da može kroz snove razrješavati određene stvari iz prošlosti, jer ako se boji snova, onda sistem pokušava smanjiti količinu REM spavanja, a što je manji REM spavanac, to je manja potpuno opuštenost u tijelu. Jer REM spavanje je u biti omogućava kreativnije povezivanje činjenica iz prošlosti. I ako se ne želi sjetiti prošlosti, jer je preteška za tebe, onda naravno da ćeš REM spavanje smanjiti na minimum. Koliko je po tebi trebalo biti? 20% ukupnog sna ili više? 30. 30? 30 REM-a, 30 deep sleep-a, a ostatak negdje između. To je za većinu vjerojatno znanstvena fantastika. Da, kad krenemo sa mjerenjima, ako imaju pola sata deepa i pola sata REM-a, već je onak, to je kao normalno, ili 45 minuta REM-a, što nije dovoljno, ne? I onda imaju problema sa pamćenjem, i ako moraš memorirati prugu ili akcije koje ti trener pošalje, je to koliko ti možeš mozak opustiti dok spavaš i koliko tebi spavanje diže kvalitetu toga kakav si kad si budan i okrenuto, postane jako bitno, pogotovo ako si vrhunski u nečemu, jer onda ne možeš imati loše spavanje ili moraju i onda još si zamisli
jet lag, kad lete iz kontinenta na kontinent, pa dođu 2 dana prije utakmice na prizorište koje ima 8 sati vremenske razlike, a treba bi, da to proguta sistem, bi trebao tamo biti barem 10 dana prije. A naravno to jako često ne mogu i onda se nakupi toga, ne? I onda je osoba sve napetija, jer se u spavanju ne opusti. Mišić, pošto nije do kraja opušten, ne može razviti maksimalnu snagu i onda pokušavaju maksimalnu snagu dizati sa dodatnim treninzima, što još sve skupa vodi u još veći problem koji neminovno mora završiti sa povredom negdje, na nekom dijelu tijela. Sad, koje je to, je druga stvar. Po bodybuildingu, recimo, kao načinu vježbanja, s obzirom da tu je stalno napetost mišića, to sve, i u biti, ko govoriš koliko je bitno da znamo opustiti te mišiće i to sve. Kako biti, da li oni mogu onda dugoročno uopće A kod bodybuildinga, sad direktno iskustva sa bodybuilderima sam imao samo, mislim da jednu ili dva klijenta sam imao koji su se baš bavili bodybuilding onak konkretno. U biti se je pokazalo da traže i mobilnost, znači da su realno su bili toliko bijesni da su bili tvrdi od bijesa, baš ukočio se i tipa onoga, držite me da ga ne ubijem. I sad, pošto ga niko ne može držati, mora držati sam sebe. I onda tu, jer da bi ti stvorio mišićnu masu, ti trebaš u nju uložiti jako puno energije. Ako nema viške energije, nema viška mišića, to znaš dobro i sam. I onda kad se pitaš odakle mu ta energija, bio još isti problem kao kod nekog koji može na Mount Everest se popeti ili radi ili pretrči ultramaraton ili kaj znam kaj sve ne, onda se pitaš odakle mu čemu? I onda dobivaš uvijek isti razlog, a to je mržnja. Samo ju na različite načine koriste za to da bi postigli nešto sa čime bi dokazali da nisu nemoćni ili da nisu nebitni, mada jasno to jako rijetko upali jer roditelji ne mrze svoju djecu nego mrze svoje roditelje, ali pošto ne mogu do svojih roditelja, pogotovo zbog 4. Božje zapovjedi, doći do svojih ili ne smiju tu mržnju pokazati roditeljima, oni ju prenesu na djecu, htjeli to oni ili ne. Obično ni ne ide po svjesnim kanalima, nego po podsvjesnom kanalu, gdje se ponašaš na neverbalnom, na podsvjesnoj razini, jednostavno kopiraš isti obrazac ponašanja, a mada svjesno možda si potpuno drugačiji ili ponekad si ekstremno drugačiji izvana, da dijete ludo voliš, a u biti na neverbalnoj razini, na podsvjesnoj razini u to dijete šalješ sve te signale gdje dijete onda se toga je nemoćan pred time i pokušava udovoljiti svemu što je potrebno samo da bi roditelji bili zadovoljni. I naravno onda se razvije ta jaka nemoć, iz nemoći nastaje mržnja, a ta mržnja onda nam daje, ako imamo pune frižidere, toliko energije da možemo čuda raditi. Mada dugoročno onda dođe do totalnog ukočenja sistema, pogotovo u trbušnoj šupljini, gdje je epicentar tih energija, i onda dolazi do sve većih problema i sa probavom, presnovom, disanjem i svim ostalim životnim funkcijama koji izviru iz visere, iz trbušne šupljine. Da. Znači, hoćeš reći da nije zdravo imati trbušnjake? Ovisi kada. I ako ih imaš cijelo vrijeme, to sigurno nije normalno, niti dobro, jer u principu onda dolazi do premalo promjene tlaka u trbušnoj šupljini i peristaltike i u biti svi ti vitalni organi nemaju prostora za funkciju. Jer ti bi trebao kod svakog udaha dignut tonus u lumbalnom dijelu leđa, dignut tonus u dijafragmi, da bi na taj način trbušnu šupljinu iskrivio u oblik
kao, ne znam, zagrade, ne? A da bi to napravio moraš opustiti trbušni mišić, ne? I na taj način se onda trbušna šupljina stisne sa gornje strane jer se iskrivi i trbušna dijafragma može se spustiti dolje. I ti možeš na taj način najlakše i najtočnije udahnut, a kad se dijafragma spusti dolje, raširiti ovaj dio prsnog koša gdje je najviše krvi i najviše alveola, znači da može kisik ući u krv, a CO2 izaći iz krvi. Ne, prvo CO2 izađe iz krvi, pa onda kisik uđe u krv. A to ne možeš napraviti ako imaš kontrakciju abdomena dovoljno jako da se vidi trbušnjaci. Ne? Jer onda u tom slučaju ti ne možeš iskriviti trbušnu šupljinu, pa ne možeš onda udahnut, nego onda dišeš u prsa tako da raširiš ili digneš ramena, napinješ vrat, ili je tvoje disanje jako plitko i brzo, što opet jako negativno utječe na valgus, znači na ovaj živac, i smanjuje količinu ili vrijeme provedeno u parasimpatikusu, što opet onda vodi u neravnotežu. Ovaj dio će se jako svidjeti ovima koji imaju 20-30 kg viška. A ne, to je previše, ali poanta je da digneš tonus kad je nužno, kad je potrebno i opustiš ga kad ga ne trebaš. O tome govorim. I sad balans. Imaš ljude koji su cijelo vrijeme previše opušteni i ne mogu dići tonus i kad ti bi to bilo da im spasi živu glavu, a opet imaš u drugom ekstremu ljude koji su cijelo vrijeme napeti i ne mogu se opustiti, a kad se opuste ili pokušavaju opustiti kroz jak umor, alkohol ili neku drugu supstancu, onda osjećaju jaku anksioznost i onda se uplaše toga. I onda pobjegnu opet u napetost jer mi je tako tamo je lakše. Sigurno. Da. A reci mi, šta misliš o vježbanju uz glazbu? Recimo nekakve ljudi nakon to staje slušalice ili nekako napao neki rock ili nešto, nabijanje, neki metal, izbacuju to nekako iz sebe u biti. Koliko to uopće može biti dobro? Kako to uopće možeš povezati um i tijelo sa svim tim distrakcijama? Jer glazba isto jako utječe na tijelo. Opet, rekao si sam, ako time izbacuju nešto van iz sebe, to ne valja. Jer to što izbacuju iz sebe bi trebali usmjeriti u utjecaj na ono što ih tjera u problem, da bi to rješavali, smanjivali i onda ne bi trebali više niš izbacivati. Ako se trenira nešto što jako dobro već znaš, onda glazba ima svakako smisao. Ako se vježba da bi nešto naučio ili digo kvalitetu kretanja, onda ne. Osim ako je glazba primjerena da bi digla ritam kretanja, ali to opet ne smije biti prebrzo. Ili mora biti unutar brzine koju možeš ti svjesno kontrolirati, a kad to dovoljno uvježbaš, onda ideš to trenirati. Znači onda samo to što već znaš učvršćuješ i onda tek dižeš. Tako da glazba ima smisao, naravno opet ovisi o sportu u kojem pričamo, kod nekih čak mora glazba i biti, recimo klizanje i tako. Ali ako se glazba koristi da ne bi osjetio tijelo, da ti brže prođe vrijeme ili da bi nešto izbacio iz sebe, to dugoročno vodi u kroničke probleme. Bez iznimke, samo je pitanje vremena i lokacije. Recimo neko ide trčat, džogira, i stavi si neku muziku, slušalice, da bi ga možda motivirao da trči više nego što bi trčao bez te muzike, u biti ne skuži signal tijela kad mu je dosta, nego muzika ga motivira, ideš dulje i dulje i neminovno dođe do neke... Na taj način smanji utjecaj tijela na i onda naravno ne može uzeti u obzir interese tijela i stanje u tijelu, nego ima svoju agendu koju mora ispuniti, a naravno problem je u tome što ne trčimo umom nego tijelom. I kad se onda tijelo, kad ga dovoljno dugo ignoriramo i ne slušamo i ne pratimo njegovu
njegovo stanje u nekom trenutku se mora pokvariti ili posustat i onda dođe do povrede ili do bolesti, da ne možemo ići trčati. I onda je samo pitanje koliko smo tvrdoglavi, ali dugoročno gledano nijedan ne može biti tvrdoglaviji od tijela. A pogotovo zato jer energija za rad uma dolazi iz tijela. I sad, koliko god ga stišćemo, prvo nas upozorava sa bolovima, onda sa povredama, a ako smo baš tvrdoglavi ne shvatimo, onda dolazi do takvih povreda i da možemo čak i umrijeti zbog toga, jer jednostavno tako dalje više ne ide i završimo priču. I onda vele, joj, dugo ga je lovilo, a na kraju ga je ulovilo. I toga imate pune novine. Biće da sve više, nažalost. Da. Šta je po tebi, kako bi ti definirao biti fit, recimo? Neko pita šta to znači biti fit za tebe? Da možeš na najučinkovitiji mogući način napraviti ono što je potrebno ili ono što želiš. Sad, šta to je svakome drugačije. Mm-hmm. Nekome je to i da se možeš u vlastitom tijelu osjećati dobro. Mm-hmm. A sad tu je opet onda dolazimo do problema vremena i do problema emotivne i emotivne zrelosti i učinkovitosti. Jer uglavnom ljudi koji su jako fit skuže da ne mogu imati kvalitetne odnose sa drugim ljudima, ili ako žele imati kvalitetne ili dobre odnose sa drugim ljudima, sebe tjeraju u samodestrukciju ili neka druga kombinacija i sad onda se potrebno zapitati da li je ta osoba fit. Ne, kao takva. Sad, da li se to možemo razdvajati na emotivni fitness i na tjelesni fitness. Jako oba dvoje štima, ne? Ali generalno je poanta da možeš koristiti intuiciju i inteligenciju da bi na najučinkovitiji mogući način riješio problem ili ispunio želju, ili sebi ili drugima. Da li bi se složio da je fitness za estetski, znači prije svega cilj, i fitness za zdravlje i dugovječnost, totalno dva drugačija smjera i cilja? Mislim, mogu biti jedno i morali bi biti povezani. Opet je pitanje zašto neko želi biti fit ili tjelesno biti fit, ako time želi ako na taj način želi prevazići određene traume iz djetinjstva, tipa da su ga zafrkavali koliko je debeo ili da je premršav ili da ima takve noge ili takve uši ili ovo ili ono. U tom slučaju naravno je već izvorna namjera zašto se neko bavi time da bi bio fit izlazi iz traume i naravno radi novu traumu. Pogotovo jer taj osjećaj straumatiziranosti koji su, kad su bili djeca, nisu mogli adekvatno odgovoriti na tu traumu ili niko drugi koji bi to mogao napraviti nije im stavio do znanja da su bitni i riješio problem za njih, jer su bili nemoćni, ne znam, malo dijete prema odrasloj djeci, starijoj djeci. I onda takva osoba je jako patila i zapamtila je da samo želi biti jak kad bude velik. I onda naravno zaboravi zbog dječje amnezije koji je razlog da želi biti jak. Ali ga nešto tjera, a ni sam ne zna što. I jasno, takva osoba se onda uputi u fitness i ne može ni slušati tijelo, jer ako bi slušao tijelo, onda bi se sjetio tih događaja, a to mu je jako neugodno i onda mu je puno lakše staviti slušalice i napraviti još 2 serije po 50 trbušnjaka. Ne? I onda tu onu bol koju je osjetio kao dijete zbog krivnje jer ga neko udario u želudac šakom, a bio je 5 ili ne znam koliko godina stariji od njega, tu bol koju je osjetio u trbuhu i svake toliko mu se vraća u svijest, prekrije sa bolovima zbog jakog treninga.
i kratkoročno je naravno je to rješenje ok, u navodnicima, a dugoročno stvori sve veću kroničku napetost trbušnih mišića koji onda naravno negativno utječu i na disanje i na probavu i na posturu. I onda osoba trbuh ju vuče prema naprijed u posturu crvenog svjetla, a on ima u glavi da je najbolji, jak, sad je potpuno drugačija osoba i naravno, pošto ne može opustiti kronički prenapete trbušne mišiće, šta mu preostane? Da digne tonus u lumbalnom dijelu leđa. I onda dolazi njegova kičma između kladiva i ovog nakovnja, ili kako se veli, ono kad kovač tuče. I naravno da takva osoba može već sa 25 imati herniju ili istrošene diskove ili spinalnu stenozu, mislim, brdo stvari može biti, jer se ne može opustiti ni sa prednje ni sa zadnje strane. Jer kad opusti zadnju stranu, njegova postura se promijeni iz ponosne u nemoćnu, a to mrzi, a ni ne zna sam zašto. I onda jasno cijelo vrijeme ima osjećaj da ima preslabe erektore i latisimuse i leđne mišiće i onda radi supermene i ko zna šta sve ne, da bi mogao zadržati ponosnu posturu, iako mu je trbušni mišić stisnut od straha još od ko zna koliko godina unatrag, a taj strah u trbuhu nije tipičan za ponosne ljude. I naravno on glumi da je ponosan, mada ne zna to. I onda dolazi do kroničkih bolova u sakroiliakalnom zglobu, išijas, istrošenost, ne može recimo opustiti do kraja kuk, ne može do kraja opustiti koljeno, onda se isteže da bi opustio trbušni mišić, ali sa istezanjem ne možeš opustiti trbušni mišić, nego ga još više stisneš. I onda tome dodamo još neravnomjernu ulogu oca i majke u djetinjstvu tog djeteta, pa onda dolazi do trauma refleksa sa jedne ili sa druge strane i onda dobivamo veselja punu šaku. Mada se to sve može poboljšati ili otkloniti, ali opet ovisi kada. I da, naravno. Jer AEQ je edukacija, a edukaciju ne možete raditi zato jer vam je neko rekao da trebate ili da morate, ili često, ne znam, radim sa muškarcem i onda mi on veli, joj, ja bi vam htio i ženu dovesti. Ne možeš, mora ona htjeti. Ili okrenuto, jer to je kao da nekog prisiliš da mora ići u školu, naravno da iz te škole neće biti ništa. Jasno. Šta je po tebi budućnost fitnessa? To fakat ne mogu reći. Ne znam. Mislim, fitness kao takav energetski gledano je nesmislen. Jer u principu ljudi tamo troše viškove energije. Ne? Znači, kad gledamo sa te strane je neprirodan. Naravno i način života na koji živimo je totalno neprirodan, pa je onda i logično da to postoji. Tako da budućnost fitnessa po mome bi trebala biti ta da mogu ljudi se više opustiti, da mogu ljudi se naučiti kako da se opuste, jer jedino na taj način mogu povećavati svoju kreativnost. Znači, smanjivanje tonusa mišića u tijelu realno diže parasimpatično stanje. Parasimpatično stanje i opuštenost povećavaju kreativnost i način na koji ljudi gledaju na život i na koji spavaju. Jer što se ti možeš ljepše opustiti, to je spavanje kvalitetno i u spavanju možeš doći do novih ideja. Jer dugoročno gledano je vrijeme gdje je bilo bitno koliko si vrijedan, koliko si dobar radnik, prolazi. I za 10-20 godina više manje će vrlo vjerojatno sve ili većinu poslova gdje je bitno da si vrijedan nadomjestiti strojevi jer će biti vrijedniji od najvrijednijeg čovjeka. Tako da
ako gledamo dugoročno, jedino kreativnost može dati prosperitet. Znači, ako si dovoljno kreativan, moći ćeš napredovat na području gdje strojevi nemaju pristup, jer ne mogu biti kreativni. Tako da fitness koji temelji na strojevima, da ljudi postaju sve sličniji stroju, da mogu raditi neki pokret kao mašina. Znači, sluša muziku i radi neki pokret bez da razmišlja šta radi, to je tipično za koga? Za stroj. Jel' tako? I trening ili vježbanje na taj način ne diže kreativnost. A sad što je osoba manje kreativna, to će u budućnosti teže živjeti jer će morati se takmičiti sa strojevima, a taj rad je, mislim da ne možemo dobiti, a nema ni smisla jer možemo napraviti na način da strojevi rade, a mi smo kreativni i smišljamo stvari koje strojevi ne mogu i to je ono jedno i za sve najbolje. Ne? Samo ako je neko napet, zategnut, kronički umoran ili ne osjeća vlastito tijelo, je nekreativna osoba ili puno manje kreativna nego što bi mogla biti. Tako da po mome, ako već gledamo fitness, samo to opet je skroz drugačiji pristup fitnessu nego danas. Zato sam neko vrijeme trebao, kad si me to pitao, nisam si mogao ni zamisliti neki modern fitness klub i kreativnost i pristup kreativnosti. Mada jasno će morat doći do evolucije i na tom pitanju, tako da za 10 godina će fitness i mislim da izgleda dosta drugačije nego danas. To se moglo vidjeti sad i zbog covida, jer su jedna od grana koje je covid najviše pogodio je baš fitness industrija, što znači da je ta industrija jako neprilagođena realnom životu ili realnom odnosu do života. Jer kad gledate koje grane industrija ili tih djelatnosti je covid najviše lupio, vidite da su to sve djelatnosti koje su bile prije covida toliko u disbalansu sa realnošću da je mora nešto se slomiti. Jer fizika uvijek, zakon o ravnoteži uvijek govori da ako je nešto u balansu, lakše radi. Znači gravitacija manje utječe na njega i život ili funkcija mu je lakša. Ako je nešto u disbalansu, što veći je disbalans, to eksponencijalno raste negativan utjecaj gravitacije na učinkovitost djelovanja tog. I kad gledate 2019. ili 2018. sa vidika fitnessa, vidite da je to sve otišlo predaleko i onda dođe kriza koja je prirodan odgovor na pretjerivanje i naravno to, ako gledate stvari na fizikalan način, vam može COVID dati do znanja da je potrebno nešto ili puno toga promijeniti da bi zadržali ili digli otpornost. Jer ne možete računati na cjepivo kao takvo, jer cjepivo recimo u fitness industriji su bile financijske injekcije države ili sličnih stvari, ali dugoročno gledano će morati se okrenuti prema kreativnosti, a osnova za kreativnost je sposobnost opuštanja mišića i dizanje parasimpatičkog stanja, a to je opet možete dizati realno samo ako dižete emotivnu zrelost i učinkovitost, da možete stvoriti okolinu u kojoj vam je u redu, a ne da morate ići u neku prostoriju ili u fitness klub gdje se osjećate bolje. Jer onda čim izađete van iz toga, opet ste u starom obrascu. Ne? To je to. Za kraj imaš li možda nekakav savjet za sve gledatelje, šta bi preporučio, neka zrnca mudrosti, kako da si najjednostavnije s nekim tipsevima promijene kvalitetu života? Reći ću ovako, glavni uzrok za respiratorne bolesti je ako imate previše odluka u premalo vremena. Zato i naravno potisnute emocije, pogotovo
gdje morate potisnuti strah što će biti sutra, šta će sutra opet smislit. To naravno stavlja veliku težinu na tijelo, na ramena ljudi koji žive u tom vremenu, koji živimo u tom vremenu i naravno ne da nam disat. Doslovno. I onda je jasno, ako to traje dugo vremena, onda dolazi do takvih problema, do respiratornih bolesti. Tako da moj savjet bi bio da analiziraju i bave se više time kako se osjećaju, zbog čega se osjećaju, kako se osjećaju, da li su zbilja nemoćni u toj situaciji u kojoj se osjećaju nemoćno ili ne. Ako osjećaju prezir, mržnju, protest i bijes, onda je to posljedica nemoći, onda je potrebno pogledati od kud to izlazi i da li mogu ja svjesno sad kao odrasla osoba drugačije odreagirati nego kad sam imao 5 godina. I na taj način se lakše smiriti, bolje spavati i onda je otpornost na bilo što puno veća. Što mislim da je dugoročno gledano će biti najbitnija stvar u sljedećih par godina, jer će se to što sad vidimo će se samo potencirati i vrlo vjerojatno sve skuplje naplaćivati. Jer to što gledamo je ko recimo ako ćeš ići googlat prošlost financijske pomoći države hrvatskim brodogradilištima. Ista stvar. I kad je to krenulo i koliko dugo je trajalo i kako je završilo. I bitno je da shvatimo da možemo dići svoju moć ako povežemo svoje tijelo, svoju podsvijest i svoju svijest u bolju cjelinu gdje su sva 3 entiteta rade svaki na svoj način za dobrobit cjeline. A u djetinjstvu smo se često morali razdvojiti između tijela, podsvijesti i svijesti, da smo preuzeli način ponašanja koje je okolina zahtijevala, a nije bio u interesu tijela u kojem živimo i što u biti i jesmo. Evo, to bih rekao za kraj. Da, to je ono što ja mislim da će najveće posljedice će biti ove cijele priče imati reakcije ljudi na situaciju, ne ovo što se događa, nego kako ljudi reagiraju na to što se događa. Da. Super, evo, hvala ti puno. Mislim da jako puno lijepih informacija će ljudi dobiti koji su gledali ili koji će kasnije gledati. Stvarno puno zanimljivih stvari koji se ne mogu čuti ovako u mainstreamu i u biti govore, iako smo pokrili samo površinski, koliko je to duboko i koliko to ima slojeva i koliko je to ono što ja isto stalno govorim kompleksno, to naše, taj naš savršen software i hardware i nažalost nismo dobili upute za korištenje s rođenjem, nego ih moramo otkrivati kroz život. Ali da, jesmo, ali krive. Da, mislim da je ljepota u tom. Mislim, upute su bile prilagođene za prošla vremena gdje je bilo bitno da preživimo. Sad imamo mogućnost da bi živjeli, ali ne znamo kako. Znači, svjesno znamo, ali podsvijest je ono, šta ja tu radim. Ne? I onda naravno dolazi do kolobocija. Je. Živimo praktički u najbolje vrijeme od kad postoji čovjek, ako se gleda kako obilje nam je dostupno i što je dostupno, a u biti ovdje smo još uvijek u džungli i borimo se za život. Tako da. Super, odlično. Hvala ti puno još jednom i ništa do nekog sljedećeg razgovora. 4 godine se opet vidimo. Da, pa dobro, možda će prije toga. I čekaj, samo što zaboravili smo reći, ti mogu malo stupiti u kontakt s tobom učitelji ili mogu nešto saznati više o metodi, možda se educirati za instruktore ili nešto. Imam na web stranici iqhrvatska.com, možete puno toga pročitati i naučiti, a imam i više učitelja AEQ metode u Hrvatskoj, oni su isto na toj stranici označeni gdje rade i njihovi kontakti, pa možete ih
upotrijebiti za učenje AEQ metode i smanjivanje takozvane, to što mi velimo senzorno-motorne amnezije, to je da se stvari koje u tijelu su dovoljno jake da bi ih morali osjetiti, ih u svijesti ne osjetimo, to je senzorna amnezija, a onda dođe do motorne amnezije da iako imamo napetost u mišićima koja nam je štetna, ju ne možemo svjesno smanjiti i onda se zapetljamo u kronički tonus koji nam dugoročno onda vodi u kroničke probleme i učitelji vam znaju pomoći kako to razumjeti i polako naučiti kako to prvo smanjiti senzornu amneziju, onda i motornu. Odlično, super, hvala, stavit ćemo u opisu ćemo staviti link. I to je to. Hvala ti još jednom puno na svemu, na vremenu i na znanju podijeljenom i pričamo uskoro ili uživo ili opet ovako u nekoj varijanti. Bude mi drago. Hvala lijepo. Puno. Doviđenja.